Dobar dan svima, također se priključujem čestitkama za sve naše primalje diljem Republike Hrvatske. I ono što bih želio posebno istaknuti, drago mi je da smo konačno potpisali ovaj dodatak 3 kolektivnog ugovoru, jer ono što nas je mnoge godinama tištilo je taj dodatak na uvjete rada, dodatak za odgovornost i za zvanje za sve radnike u sustavu zdravstva. Dakle, prekovremeni sati i ono što nas sada očekuje, želio bih posebno naglasiti, to su pregovori za daljnji dogovor oko toga na koji način će se isplatiti oni zaostaci koji, za one radnike koji nisu utužili i za one za koje ne želimo da stvaramo dodatne troškove i Vlade Republike Hrvatske, a i nama sindikatima, da ne idemo u tužbe, da se dogovorimo na koji način ćemo isplatiti razliku za prekovremene sate od početka vrijede, od kad vrijedi kolektivni ugovor.